Glava 17. Tada reče Ahabu Ilijate Zbičanin, jedan od nasljednika Galatskih: tako da je živ Gospod Bog Izraelov pred kojim stojim, ovih godina neće biti rose ni dažda dokle ja ne rečem. Potom dođe k njemu riječ Gospodnja govoreći: idi odavde i obrati se na istok i sakri se kod potoka Karita prema Jordanu. I iz onoga potoka pij, a gavranima sam zapovjedio da te hrane ondje. I on otide i učini po riječi Gospodnjoj i otišav, stani se kod potoka Karita koji je prema Jordanu. I ondje mu gavrani donošahu hljeba i mesa jutrom i večerom, a iz potoka pijaše. Ali poslije godinu dana presahnu potok jer ne bješe dažda u zemlji. Tada dođe njemu riječ Gospodnja govoreći: ustani, idi u Sareptu Sidonsku i sjedi ondje. Evo zapovjedio sam ondje ženi udovici da te hrani. I ustavši, otide u Sareptu i kad dođe na vrata gradska, gle, žena udovica kupljaše ondje drva. I on je dozva i reče joj: donesi mi malo vode u sudu da se napijem. I ona pođe da donese, a on je viknu i reče: donesi mi i hljeba malo. A ona reče: tako da je živ Gospod Bog tvoj, nemam pečena hljeba, do grst brašna uzdjeli malo ulja u krčagu. I eto, kupim drvaca da otidem, izgotovim sebi i sinu svojemu, da pojedemo, pa onda da umremo. A Ilija joj reče: ne boj se, idi, zgotovi kako si rekla, ali umijesi prvo meni jedan kolačić od toga i donesi mi, pa poslije gotovi sebi i sinu svojemu. Jer ovako veli Gospod Bog Izraelov: brašno se iz zdjele neće potrošiti, niti će ulja u krčagu nestati dokle ne pusti Gospod dažda na zemlju. I ona otide i učini kako reče Ilija. I jede i ona i on i dom njezin godinu dana. Brašno se iz zdjele ne potroši, niti ulja u krčagu nesta po riječi Gospodnjoj koju reče preko Ilije. A poslije toga razbolje se sin ženi domačici i bolest njegova bi vrlo teška, tako da izdahnu. I ona reče Iliji: šta je tebi do mene, čovječe Božji? Jesi li došao k meni da spomeneš bezakonje moje i da mi umoriš sina? A on joj reče: daj mi sina svojega. I uzev ga iz naručja njezina, odnese ga u gornju klijet, gdje on sjeđaše i položi ga na postelju svoju. Tada zavapi ka Gospodu i reče: Gospode Bože moj, zar si i ovu udovicu, kod koje sam gost, tako ucvijelio, umorivši joj sina? I pruživ se nad djetetom, tri puta zavapi ka Gospodu govoreći: Gospode Bože moj, nek se povrati u dijete duša njegova. I Gospod usliši glas Ilijin, te se povrati u dijete duša njegova i oživje. A Ilija, uzev dijete, snese ga iz gornje klijeti u kuću i dade ga materi njegovoj i reče Ilija: vidi, živ je tvoj sin. A žena reče Iliji: sada znam da si čovjek Božji i da riječ Gospodnja u tvojim ustima istina.